Poštovani gledatelji, dobra večer. Pratite vijesti mreže TV Zagreb. 2020. godina ostaće zapamćena po pandemiji koronavirusa. Bjelovarsko-bilogorska županija to je prošla relativno neokrznuta. U jeku pandemije bilo je najviše 10 zaraženih. No uz brigu za zdravlje bilo je potrebno brinuti se i o gospodarstvu, stoga je županija donijela niz mjera koje su i sada aktivne. Osiguranih 5 milijuna kuna za borbu protiv koronavirusa. 5 milijuna kuna za pomoć gospodarstvenicima, obrtnicima i poljoprivrednicima. Sve to izdvojila je Bjelovarsko-bilogorska županija ove godine kako bi pomogla u kriznim vremenima. Uz sve to, investicije nisu stale. Naprotiv, nastavila se primjerice s izgradnjom opće bolnice Bjelovar. Radovi su zapravo započeli upravo u trenutku kad je nastupila epidemija koronavirusa. Moram reći da naravno to je usporilo radove u jednom trenutku. Oni nisu zaustavljeni, nego se samo usporeno odvijaju, a ovog trenutka, kao što vidimo, upravo obratno, želi se nadoknaditi to propušteno vrijeme. Rekao bih da su se konačno kranovi i dizalice vratili na područje Bjelovara i cijele naše županije, da je ovo drugi objekt po vrijednosti visokogradnje ovog trenutka u Republici Hrvatskoj i da očekujemo da sve ovo što je ugovoreno, a što mi pratimo, da se i izvede. Možda je ova korona kriza nam dala ipak jedan drugi pogled na zdravstvo. Mislim da smo svi shvatili da zdravstvo naravno čine prvo liječnici, medicinsko osoblje, ali isto tako da bez modernih objekata, a ovo će biti objekt 21. stoljeća, tek treća zapravo zgrada opće bolnice napravljena u Hrvatskoj, može dati odgovor kada se nađemo kao društvo u problemu. Sveukupno se na području Bjelovarsko-bilogorske županije provode investicije vrijedne 700 milijuna kuna. Jedna od njih je energetska obnova doma za starije osobe u Bjelovaru. Pošto smo imali odgodu znači za 3 mjeseca zbog pojave korone i zatvaranja svega, evo, konačno krenulo prije 10 dana i radovi jako lijepo napreduju. Znači, mijenja se vanjska ovojnica, fasada, mijenja se stolarija, mijenja se kotlovnica, radijatori, rasvjeta, balkoni, znači pločice na balkonima. Kada sve to bude gotovo, biti će jako lijepo. Evo, stvarno smo sretni i ponosni, projekt je vrijedan oko 13 milijuna kuna. Od toga smo, znači, od toga bespovratno dobivamo 7 milijuna i 800 tisuća kuna, 4 milijuna smo dobili iz fonda za pomoć i oko 1 milijun kuna će nam osigurati, znači, naš osnivač Bjelovarsko-bilogorska županija. Mi ćemo nakon 30 i nešto godina dati jedan novi okvir za korisnike. A ko su zapravo korisnici? Korisnici su naši sugrađani treće životne dobi koji su ovdje smješteni, njih 260, ali naravno i 77 djelatnika koji ovdje radi. Dom će time dobiti potpuno novu izduru i novu kvalitetu. Od tih 13,2 milijuna kuna, značajan dio da će sam proračun Bjelovarsko-bilogorske županije, ali mislim da je to ulaganje u pravom smjeru. Ulaganje u kvalitetu, ulaganje u, ja bih rekao, jedan dio ukupnosti populacije koji ima pravo da bude u novom domu. Unatoč investicijama radilo se i na spašavanju tvrtki s područja Bjelovarsko-bilogorske županije. Intenzivno se tako pomaže spas jedno od najvećih prijevozničkih tvrtki u Hrvatskoj, a kupljene su i trezorske dionice Daruvarske vodoprivrede, te je tako županija spasila 100 radnih mjesta. U Zagrebu je predstavljen projekt Centra za integraciju. Projekt je to koji je sufinanciran sredstvima EU, a provode ga Grad Zagreb u suradnji s partnerima. Cilj projekta je poboljšati perspektivu socijalnog uključivanja za žrtve obiteljskog nasilja, beskućnike i ovisnike, integrirajući kapacitete ključnih dionika i transfer znanja i usluga u 4 županije, Krapinsko-zagorskoj, Karlovačkoj, Osječko-baranjskoj i Šibensko-kninskoj. Ono što je nama cilj, ovaj ured zapravo radi sa najranjivijim skupinama. Prije tjedan dana govorili smo o mladima koji izlaze iz alternativnih oblika skrbi, koji izlaze iz sustava iz obrazovanja. Ovaj projekt zapravo obuhvaća beskućnike, žrtve obiteljskog nasilja sa naglaskom na starije osobe, obuhvaća ovisnike, evo i ovisnike branitelje, tako da u ovom slučaju zahvaljujem i Gradskom uredu za branitelje koji nam je u ovom dijelu partner. Nama su ova sredstva izuzetno važna jer nama je cilj ponovno integrirati ove skupine koje su rizične u sustav. Od projekta očekuju razvoj modela podrške socijalnoj integraciji za najranjivije skupine i produžavanje podrške za socijalno uključivanje
podizanje kvalitete života, zapošljavanje i podršku obiteljima korisnika. Izuzetno drago što ga sudjelujemo kao partner u jednom tom projektu, da možemo uz timsku suradnju osobe koje mi onda na neki način sa psihijatrijske strane našim timskim pristupom pomognemo dalje uputiti na rješavanje njihovih problema putem naših partnera i zbrinuti ih što se tiče i njihove socijalne i egzistencije. Grad Zagreb projekt provodi u suradnji s partnerima Domom za djecu i odrasle, žrtve obiteljskog nasilja, Duga Zagreb, Domom Nade, Udrugom za podršku beskućnika i ostalim socijalno ugroženim skupinama i psihijatrijskom bolnicom Sveti Ivan. Želim istaknuti da ovaj projekt predstavlja tek jedan od 20 projekata zadnjih 20 godina i zadržnosti ne samo jednog ureda, Gradskog ureda za socijalnu zaštitu i osobe s invaliditetom, koji su usmjereni našim socijalno ugroženim sugrađanima, a za koje je Grad Zagreb ili kao nositelj ili u partnerstvu sa organizacijama civilnog društva unatrag 5 godina dobio oko 3 milijuna kuna iz natječaja Europskog socijalnog fonda, odnosno programa Europske unije. U svrhu provedbe projekta Gradu Zagrebu dodijeljena su bespovratna financijska sredstva u iznosu od oko 1,5 milijuna kuna. Kupci se sve više vraćaju na gradsku tržnicu Kutina. U vrijeme epidemije koronavirusa stekli su naviku kupovine domaćih proizvoda, a time su i pridonijeli opstanku samih poljoprivrednih proizvođača kao i njihovom certificiranju. Epidemija koronavirusa otežala je rad na gradskim tržnicama. No unatoč ovoj krizi certifikat s njive na stol, proizvodi hrvatskog seljaka uručeni domaćim proizvođačima i obiteljskim poljoprivrednim gospodarstvima koji svoje proizvode prodaju na gradskoj tržnici Kutina, koja je Udruga hrvatskih tržnica dodijelila certifikat seljačke tržnice. Prošle godine 2019. smo imali na bazi 40 proizvođača, ove godine smo čak i povećali na 42 proizvođača. Obilazili smo i sukladno uvjetima u koroni, ali proizvodnja po našim pokazateljima, proizvodnja na certificiranim OPG-ovima se čak i povećala u odnosu na 2019. godinu. Osim što benefit je što svaki od kupaca može vidjeti, znači nakon što vidi certifikat zna da je u principu to povrće i voće proizvedeno u Kutini okolici, znači tu su i neki pripadajući gradovi do Kutine koji su se kod nas certificirali, oni imaju također i benefit da im grad Kutina sufinancira štandove na tržnicama u iznosu 50%. Iako sa početkom srpnja na tržnici može vidjeti veliki broj kako proizvođača, tako i kupaca, ovo još uvijek nije ona stara tržnica koju pamte građani Kutine i okolice. 19.3. smo Stožer civilne zaštite Republike Hrvatske je potpuno obustavio rad. 27.3. je dopuštenje bilo za kiosce unutar zatvornih dijelova tržnice, mi smo ih imali 2. 8.4. je došao poseban način, znači dozvoljeni su samo unutarnji dijelovi tržnice. Za 3 metra je morao biti razmak, pleksiglas, ko što vidite unutra, znači smanjeno se negdje 4 do 5 puta broj samih tržnih mjesta. 24.4. je išlo daljnje popuštanje, znači mi smo unutar toga napravili jedan poseban dio tržnice gdje smo prodavali flance. I 26.5. je Stožer civilne zaštite ali grada Kutina nam dao posebno odobrenje da radimo na ovaj način koji se radi i danas. To još uvijek nije ni blizu onoga što mi inače možemo raditi, zato što kao što vidite unutra, recimo to je negdje oko 4 puta ima manje tržnih mjesta nego što ih je inače moguće imati. Korona kriza kupce je ponovno vratila na tržnice. Naime, oni su sasvim promijenili svoje navike te su umjesto zagušenih prostora supermarketa izabrali gradsku tržnicu. Pojačano je bilo i taj sa flancima, je vidlo se da ljudi se malo brinu oko toga kakva će biti ponuda i šta će biti do jeseni i dosta je posađeno više povrća, vrtova i ovako vidi se da se ljudi malo brinu oko toga. A i samim time povećanjem i broja certificiranih tržnica i ovog svega, mi smo došli do toga da imamo i povećanu ponudu tu. Kao što vidite, u principu imamo svega na tržnici, ne fali ničega. Proizvođači i obiteljski poljoprivredni gospodarstvenici na gradskoj tržnici Kutina pozdravili su napore gradske tržnice. Mi živimo u Kutini, mi smo iz Kutine, farmu imamo u Brinjanima i bavimo se od 92. godine proizvodnjom. Jaja, koke, neselice svoje, imamo sve hranu koju proizvodimo samostalno. Tako da je uglavnom
najkvaliteta što može biti. Za sve one kupce koji još uvijek žele kupovati od kuće, komunalni servisi Kutina pokrenuli su i online tržnicu. Nikad neće zaživjeti kao ova stvarna tržnica, ali je, to je jedan dio isto ovog vremena u kojem sad živimo. Dakle, pokrenuli smo to gradsku tržnicu Kutina na netu, na webu, gdje imamo certificirani određeni broj proizvođača. Naši poljoprivredni proizvođači vrijedni su ljudi koji dokazuju da se ovdje može stvoriti dobar proizvod, te da se od poljoprivrede ipak može živjeti, iako zahtjeva velik trud i ulaganje. Hranimo se zdravom domaćom hranom, kupujmo na tržnicama ili na kućnom pragu. Naši proizvođači u ovoj su korona krizi pokazali spremnost na sve. Gradsko društvo Crvenog križa Novska u sljedećih godinu dana nastavlja s provedbom projekta Zaželi, te zapošljava 40 radnica za pružanje usluga potpore i podrške osobama starije životne dobi i osobama u nepovoljnom položaju i jednog administratora, koordinatora projekta. Uz pomoć Vlade Republike Hrvatske i donacije vrijedne 3,7 milijuna kuna, u Novskoj se iduće godine nastavlja provedba projekta Zaželi, aktiviraj se i pomozi. Nositelj projekta je naše gradsko društvo Crvenog križa koji je ovih dana raspisao i natječaj za zapošljavanje ponovno 40 žena plus dakle 3 koordinatora. Vjerujemo da ova usluga koju u gradu Novskoj imamo zahvaljujući Vladi Republike Hrvatske se nastavlja i dalje. Sve zainteresirane žene, pripadnice slabije zapošljivih skupina, te starije od 50 godina s najviše završenom srednjom školom koje su evidentirane pri Hrvatskom zavodu za zapošljavanje, mogu se prijaviti za posao radnica za pružanje usluga potpore i podrške osobama starije životne dobi i osobama u nepovoljnom položaju. Dok se za posao administratora, odnosno administratorice i koordinatora, koordinatorice, mogu prijaviti osobe sa završenom srednjom školom, ekonomskog ili upravnog smjera ili gimnazijom, koje dobro poznaju rad na računalu s dobrim komunikacijskim i organizacijskim vještinama te vozačkim ispitom B kategorije. Natječaj je otvoren do 17. srpnja. Uz to što smo prijavili i dobili ovaj projekt preko Gradskog društva Crvenog križa, grad Novska je također podnio prijavu na drugi krug Zaželi također, kao i lokalna akcijska grupa Zeleni trokut. Dakle, zaočekivati je da sa ovih postojećih 40 radnih mjesta taj broj dignemo minimalno na 80. Ovo je jedan od značajnijih projekata u gradu, kako za same zaposlenice koje na taj način stječu novo radno iskustvo te se educiraju, tako i za veliki broj korisnika, a podsjetimo, dosad ih je bilo preko 500. Broj turista u Karlovačkoj županiji i općini Rakovica uvelike ovisi o broju posjetitelja Nacionalnom parku Plitvička jezera. Optimizam uljeva to što je taj broj u porastu. Prošle godine općina Rakovica imala najveći broj turista od svih kontinentalnih. Epidemija koronavirusa zaustavila je ovu gospodarsku granu, a mnogi od turističkih, ugostiteljskih objekata prestali su s radom, poput ovoga i sastava Nacionalnog parka Plitvička jezera u Grabovcu. Pa ipak neke destinacije nastavljaju novi turistički život. Doduše sa zakašnjenjem, ali ipak je krenulo. Ova skupina turista, članova Poljoprivredno-cvjećarske zadruge Varaždinski cvijet, u Baračeve je špilje stigla nakon posjeta Plitvičkim jezerima, puna zadovoljstva i šale. Mi smo vam cvjećari, malo smo pobila, skupili smo na Plitvicama, pa smo si na večer malo prispali tamo u jednom kampu i sad smo došli u Baračeve špilje da vidimo s prve ruke kako to izgleda. Dubravko se malo našalio i na račun broja turista koje su sreli na svojemu izletu, ali i cijena pića. Pa meni se čini da nas malo možda čak i previše ima. Kako to? šalim se. Ne, čara je baš bilo na Plitvicama, ali lijepo nije bilo ovih Jackie Chana puno. Lijepo smo prolazili bez problema. Nije bilo gužve. A jedino kaj piva skupa 21 kunu i sve samo s karticami, a mi imamo samo zdravstvene. Pa smo bili željni, evo. Straha od koronavirusa nema. Mene vam je jedino strah reke, moj prijatelj lovac, da tu ima dosta medveda. Mene je toga sam bilo strah, kad ne, slučajno de kako fnapa. Odi Marija, već ti neka rađe, koju lijepo reći. Dolazimo iz Varaždinske županije, iz Malog Bukovca, Ludbrega, kraj Ludbrega, pa idemo svake godine na jedan opuštajući izlet nakon naše naporne sezone, tako da evo, probamo da idemo po cijeloj Hrvatskoj, tako da evo, ove godine smo izabrali ovu Karlovačku županiju. Danas je naša grupa od 16 osoba,
jako smo iznenađeni, lijepo je sve, nema gužve, tako da evo to je nekakva prednost toga. Sve smo u miru lijepo pogledali, vrijeme nas je poslužilo, tako da evo zadovoljni smo sveukupnim dojmom toga. Uočili su jedan mali problem kojega je lako ispraviti pravodobnom informacijom. To je takozvano kartično plaćanje, a i s cijenama bi trebalo pripaziti. Pa ne samo s jednom, mislim, mi smo ukazali na to da nema plaćanja sa gotovinom, na što mi nismo bili spremni upozoreni, tako da sve je plaćanje karticama, tako da evo na to možda da se obrati pozornost, da nisu uvijek svi sa karticama pa da imaju mogućnost plaćanja i sa gotovinom. A nakon ovog izleta koronavirusu unatoč ipak optimističan pogled na hrvatski turizam. Nisu baš neke dobre prognoze, ali mi se nadamo da će sad u ovo skoro vrijeme se nešto promijeniti i da će ipak sve završiti pozitivno i dobro za turizam. Turizam i na području općine Rakovice pomalo kreće. Uspjeh ove destinacije, smještene na samom ulazu u Nacionalni park Plitvička jezera, ovisit će o broju njegovih posjetitelja, a taj je u porastu. Kutinska baraka obnovljena i spremna za početak rada. Završeno je unutarnje uređenje prostora površini 400 metara kvadratnih, a u okviru manifestacije Graffiti Jam uređena je i fasada. Radovi obnove i uređenja barake započeli su 2017. godine, a s početkom ljeta završilo je unutarnje uređenje te ona spremna za početak rada. Prvo je bila aktivnost na rješavanju imovinsko-pravnih odnosa. Onda zatim smo napravili na baraci one grube radove, znači krovište, izmjena stolarija, unutarnje preuređenje zidova, znači pred tome je isto prethodilo izrada projektne dokumentacije. Onaj stari dio barake smo srušili i uklonili, ovdje smo napravili jedan stabilan objekt, on je sada potpuno uređen, znači ima sve uvjete za dobivanje dozvole za rad. Uredili smo kompletno zidove, podove, stropove, elektroinstalacije, vodovod i kanalizaciju, znači vodovodnu kanalizacijsku mrežu unutar objekta, sustav ventilacije, vatrodojavu, gromobransku instalaciju, sve smo riješili, sanitarne čvorove. Tako da sad je objekt spreman za korištenje. Na prostoru od gotovo 400 metara kvadratnih mladi će dobiti na korištenje dvoranu, urede za udruge, pozornicu, sviraonicu, backstage za bendove, prostor za odlaganje opreme kao i studio za snimanja. Praktički s ovom barakom njima ćemo omogućiti da se jave na razne EU natječaje, posebno iz buduće financijske perspektive. Oni su i sada već sudjelovali na nekoliko takvih natječaja i moći će realizirati sve one projekte koje će biti omogućeni kroz takve EU natječaje. Uređenje barake bilo je jedno od predizbornih obećanja koalicije koja je na vlasti u gradu Kutini. Ukupna vrijednost investicije je blizu 1 milijun kuna, s tim da još imamo ulaganja u vanjski dio, znači u okoliš, vanjske prostore, uz objekt moramo riješiti ogradu i tako neke stvari. U sklopu ovog iznosa su svi priključci na elektroenergetsku mrežu, na vodovodnu i kanalizacijsku mrežu. Veseli me da će baraka i da će Kutina imati ovakav jedan klub mladih koji će možda biti sigurno prepoznatljiv u ovom dijelu Hrvatske i vratit ćemo ono što je nekada Kutina bila, to je 80. godina, jednu pravu glazbenu scenu, znači gdje će praktički moći debitirati svi oni glazbenici iz Hrvatske i regije, koji će onda eventualno kasnije postati i daleko popularniji. Otvorenju se najviše vesele mladi iz KCM-a, koji tim povodom i najavljuju bogat program, čim to dopusti epidemiološka situacija. Povijesno gledajući, grad Zagreb izrastao iz dva naselja na susjednim Brežuljcima, Gradeca i Kaptola, koji čine njegovo povijesno središte. No malo se toga zna o povijesti grada prije toga perioda. Upravo zato Muzej grada Zagreba organizirao je tematsko vodstvo pod nazivom Zagreb prije Zagreba. Iako se Zagreb nalazi na jugozapadnom rubu Panonske nizine, na prosječnoj nadmorskoj visini od 122 metra podnojužnih padina Medvednice, malo toga se zna o njegovom prapovijesnom naselju na području današnjeg Zagreba, čiji je dio lokaliteta otkopan u istočnom krilu nekadašnjeg samostana Klarisa, a koji datiraju iz 8. stoljeća prije Krista. Od 8. stoljeća prije Krista zapravo
onda imamo jedan period 8. 7. 6. stoljeće prije Krista gdje imamo ostatke prapovijesnih nalaza, onda imamo jednu pauzu do 1. stoljeća prije Krista pa do nalaza, do keltskih nalaza, njihove metalurške radionice i njihove nastavne koja se tu nalaze. Iskopavanja, odnosno radovi na samom muzeju i oko muzeja skrenuli još 1989. godine i trajali do 1997. Muzej je otvoren 1998. godine i tad vidimo ono što smo prošli kroz muzej, to je zapravo taj postav, sadašnji postav, stalni postav Muzeja grada Zagreba. U nekadašnjem samostanu Clarisa otkriveni su ostaci bedema i stambena arhitektura iz mlađeg željeznog doba, koji zorno tumači svakodnevni život prastanovnika Zagreba dok ga još nije ni bilo. U velikom prostoru s bačvesnim svodom, nekadašnjim spremištu Clarisa, rekonstruirana je na mjestu nalazišta metalurška radionica iz 1. stoljeća prije Krista. No osim ovog važnog arheološkog nalazišta, tematsko vodstvo otkriće posjetiteljima važnu priču o Kaptolu i Gradecu, kao i prikazati razne makete grada. Možemo vidjeti makete dakle, od Kaptola Gradeca, kako je bilo u 13. i 14. stoljeću, pa onda 15. stoljeće, pa onda opet Gradeca iz 19. stoljeća. Znači, mogu vidjeti Zagreb kakav je bio prije onog potresa velikog. Tako je da Herman Bolle je zapravo došao u Zagreb nešto prije tog samog potresa, da završi katedralu. Potres ga ovdje zatekao, tako da on krenuo sveobuhvatnu obnovu katedrale i napravio, tako da katedrala zapravo izgleda ovako kako izgleda danas. Također, Herman Bolle je ostavio velik trag na Zagrebu, tu su naravno i Mirogoj, Muzej za umjetnost i obrt, protestantska crkva u Gundulićevoj i tako dalje. U izgradnji nekadašnjeg Zagreba veliku ulogu imala i Austro-Ugarska monarhija, pa je na otvorenje Hrvatskog narodnog kazališta u Zagrebu i Hrvatskog glazbenog zavoda došao i austrijski car i austrohrvatski i češki kralj Franjo Josip I. Velikom 1895. godine Franjo Josip je došao u Zagreb zapravo da otvori HNK. Naravno, tu su bile neke povijesne okolnosti koje su zapravo izazvale revolt Hrvata, jel, pošto je u to vrijeme ban bio Kun Hedurari, koji je zapravo donio pijesak iz Mađarske, tako da bi kad bi Franjo Josip izašao na glavni kolodvor, stao zapravo na mađarsko tlo. Jel. To je izazvalo, kažem, revoltu Zagrepčana. Posjetitelji će također moći vidjeti i klupu za bičevanje, sramotne maske, stare plakate, nekadašnje frizerske salone i stare obrte. Maska je recimo jedan zanimljiv predmet, to je uvijek interesantan posjetiteljima iz razloga što je to bila recimo, ajmo reći, najblaža kazna na Gradecu, iako nama u današnje perspektive izgleda prilično grubo. Jel? Je bila kazna za javni konflikt. Najčešće se to događalo na tržnici kad bi se takozvane kumice posvađale oko svojih mušterija, jel? Onda bi sudac odredio nošenje sramotne maske. Cilj maske je zapravo bilo da osramoti osobu tako da više ne bi ponovila isto djelo, jel? U ovom slučaju svađu. Jel? Tematsko vodstvo stalnim postavom Muzeja grada Zagreba traje sat vremena i otkriće posjetiteljima mnoge tajne glavnog grada Hrvatske. Poštovani gledatelji, došli smo do kraja današnjih vijesti. Hvala vam na pozornosti. Ostanite s nama i pogledajte još i vremensku prognozu. Želim vam ugodan vikend.